Viceprvakinja Europe u kategoriji do 29 kg Natalija Lovrić naporno trenira u velikogoričkoj novoj sportskoj dvorani. Ne želi da joj se više nikada ponovi rumunjski scenarij, kada je za dlaku ostala bez zlata. Imala sam tri borbe. Prvu borbu sam pobjedila 13-0, drugu 6-0, onda sam u finalu izgubila na zlatni bod 4-3. Dakle, što si osvojila? Srebro. Malo je falilo do zlata? Da. Falile su sekunde, tak reći. Ona je 3-0 vodila do kraja druge runde i ostala je još jedna runda. U principu tu je pala malo dekoncentracija, možda i euforija da već misli da u glavi da ima zlato. Primila je udarac u glavu, protivnica izjednačila, otišla se na zlatni bod, a na zlatnom bodu, zato se zove zlatni bod. Ko prije, nažalost, Bugarka je ga pogodila prije nje i uzela je zlatnu medalju za Bugarsku. Pa recimo, na primjer, znači li to još veći izazov na neki način? Dakle, je li bi to bio preveliki skok dobiti zlato, dakle, u 13. godini života? Mislim. Pa tu ste u pravu, u principu. Možda je i bolje da nema šokova poslije, jer ovako uvijek ostaje jedan korak više koji se mogao napraviti, uvijek daje natjecatelju potisak da se više radi, jer ostala je ta jedna korak da napravi stepenica, da se popne najviše postolje. Bila sam tužna u finalu, no onda sam se sjetila da imam srebrnu medalju i stvarno sam bila sretna. Što kažu u školi, su zadovoljni? Da. Ponosni na tebe? Da. Trenira pune 4 godine. Ljubav prema tekvandou u ovoj 13-godišnjakinji javila se još dok je promatrala brata kako trenira. Pa moj brat je trenirao prije mene, ja sam često dolazila na treninge, gledati ga i svidjela mi se. Što želiš postići u tekvandou? Pa želim imati medalje s još većih natjecanja i biti bolja u tom sportu. Naravno, crni pojas, to ti je isto cilj? Da, naravno. I možda 9. dan? Stoga je već počela priprema za svjetsko prvenstvo iduće godine u Azerbejdžanu, jer na prethodna 3 natjecanja mora biti najbolja kandidatkinja. Ali njoj titule nisu strane. U travnju ove godine osvojila je naslov državne prvakinje u kategoriji 29 kg. Državna prvakinja bila je i godinu ranije. Veliki talenat, ne mogu reći da nije stvarno talenat, napreduje iz dana u dan, uporna je, radi besprekorno, sluša, mogu ste primijetiti koliko je razgovara ovoga, uglavnom više trenira nego što priča. I kažem, ovo je jedan veliki motiv i poticaj za nju. Ipak priča nam Natalija nije joj cilj samo nizati nagrade, već i družiti se. Tu stječem nove prijatelje, najbolje prijatelje. Volim taj sport. Stigneš uopće učiti? Pa ponekad i ne. Znači, toliko si fokusirana na trening da on škola je nekad na drugom mjestu. Da. Ali naravno sve stigneš, čujemo da si jako dobra. Da. Idem u Vukovinu, u školu, 7. sam razred i prolazim s 5. I opasna si u školi. Da. Natalija zajedno s 40 aktivnih natjecatelja tekvando kluba Velika Gorica nižu odlične rezultate. 300% veće u odnosu na 2012. godinu. Osvojili smo preko 20 županijskih medalja, imamo 3 prvaka države, znači imamo Nataliju Lović koja je dvostruka prvakinja države, imamo Anu Mariju Kovčaliju koja je isto prvak države, Doroteju Cvetković juniorsku prvakinju države. Tu imamo i vice prvaka države i treći u državi, što su, imamo čak i osvajači A turnira, znači najjači turnira Europske tekvando unije. Natalija je od Zagrebačke županije kao nagradu nedavno dobila sportsku opremu u vrijednosti od 4000 kuna. Njoj i ostalim kolegama u klubu želimo puno uspjeha i pobjeda, te sretnu 2014. godinu.